Jedan od najpoznatijih turskih ugostiteljskih brendova Mado svečano je otvorio svoj restoran u Sarajevu. Ovaj svjetski brend nudi raznovrstan slatki i slani program sa fokusom na sladoled i tradicionalne turske poslastice. Gradonačelnica Sarajeva izrazila je zadovoljstvo što će građani Sarajeva imati priliku uživati u tradicionalnim jelima i to na Bistričkoj stanici, lokaciji koja je mnogim Sarajlijama u srcu. Danas je poseban dan za naše Sarajevo. U rekonstruisanom objektu nacionalnog spomenika Bistričke stanice otvoren je svjetski poznat ugostiteljski brend Mado. Ponosna sam kao gradonačelnica Sarajeva što će se naš glavni grad naći na mapi svjetskih gradova gdje je brend Mado do sada ostvario izvrsne rezultate. Sarajke, Sarajlije, Bosanci i Hercegovci, ali i svi turisti koji dolaze u naš grad moći će uživati u prekrasnom ambijentu i delicijama koje nam je ovaj poznati brend pripremio. Ono što nosi posebnu emociju je sama lokacija. Bistrička stanica se nalazi posebno u srcima svih naših sugrađana, samim tim će užitak biti još veći. Svečanom otvorenju restorana prisustvovale su brojne zvanice iz Bosne i Hercegovine, Turske, ali i ostalih zemalja. Mado je globalni brend sa tradicijom koja datira od 1860. godine, zastupljen u 30 zemalja svijeta sa oko 400 poslovnica. Direktor i vlasnik Herbal grupacije istakao je kako je Sarajevo divna lokacija za proširenje njihovog lanca restorana. Najavio je i da će se lanac Mado nastaviti širiti po zemlji. Doveli smo Mado ovdje na Bistričku stanicu do koje se nekada dolazilo vozom. Sada putujemo u Istanbul iz ove Mado stanice. Jako smo sretni što ćemo u budućnosti otvoriti još Mado restorana u Bosni i Hercegovini. Za 6 mjeseci imat ćemo još 4 otvorene poslovnice, što je od izuzetnog značaja, jer ćemo zapošljavati novu radnu snagu. Drago nam je što je prvi Mado restoran otvoren baš na ovoj lokaciji. Svi gosti restorana imat će priliku uživati u dašku Orijenta u Sarajevu. Otvorenje ovog restorana, osim bogaćenja ponude naše gastronomije, svakako će primamiti i još veći broj posjetitelja i turista na dobro poznatu lokaciju Bistričke stanice.